Obratite pozornost, Ledger je upravo pokrenuo veliku Black Friday akciju na sva dva modela. Imate nekoliko dana preko linka u opisu ovog videa dobivate 30 dolara u Bitcoinu i 20 dolara u Bitcoinu ovisno o modelu koji vas zanima. Najsigurniji kripto novčanik na svijetu u ovom trenutku cijelo kripto tržište sve mjenjačnice sve može pasti, svi mogu biti hakirani, svima sve provaljeno, međutim do vaših kriptovaluta nikad niko ne može doći ako posjedujete svoj novčanik, tako da trenutno su ova dva modela u ponudi Nano X podržava i iOS jednostavno 1113 kuna, košta Nano X-a, Nano S+, plus 599, ovdje ćete dobiti 20 dolara bonus, ovdje 30 dolara bonus, znači malo više od 200 kuna ako ste ovdje u Hrvatskoj pa u kunama, znači 30 dolara bonus u Bitcoinu. Kad vam dođe, raspakirate ga, uzmete poklon bon koji vas čeka zajedno s njim, ukucate sve što trebate i isti tren dobijete 30 dolara u Bitcoinu. Pazite gdje kupujete Ledger, mnoge situacija, oglasnici, razno razni šopovi, ljudima svašta dođu i ostanu bez svega. Ovo dolje je link koji vas vodi na službenu prodajnu stranicu, nema greške i preko tog linka dobivate 30 ili 20 dolara bonus, tako da svakako ako se odlučite za kupovinu leđera ovih dana, link vas čeka dolje. Pogledajte ostale videa na kanalu, mi se vidimo uskoro, veliki pozdrav!